Prodaja na vlastitom pragu postaje prioritet vinara. Vinski podrumi postaju veliki sastavni dio turističke ponude i velik čimbenik turizma uopće. Zato je Udruga za kulturu stola GET 2012. godine utemeljila nagradu u području vinskog turizma Bijeli grozd. Misija ovog projekta je istaknuti one koji se najviše trude, pohvaliti njihov rad i uspjeh, dati im poticaj za nastavak, a svima ostalima dati poticaj za dodatni trud i razvoj kvalitete sveukupne ponude. Cilj projekta je prvenstveno prezentacija i poboljšanje turističke usluge u vinskom turizmu. U sklopu 8. Vinokom festivala vina i kulinarstva u hotelu Zagreb Esplanade u petak 29.11.2013. održano je predstavljanje i dodjela ovogodišnje nagrade Bijeli grozd. Ove godine dobitnici su u kategoriji manjih podruma, proizvodnja do 50.000 butelja, prvo mjesto agroturizam bire iz Lumbarde na otoku Korčuli. Drugo mjesto vinska kuća Hažić iz Svetog Martina na Muri u Međimurju. Treće mjesto vinska kuća Dvanaešćak Kozol iz Lopatinca, također u Međimurju. A u kategoriji većih podruma, proizvodnja iznad 50.000 butelja, prvo mjesto Matuško vina iz Potomja na Pelješcu. Drugo mjesto vinarija Korta Katarina iz Orebića. Treće mjesto podrum vina Belje iz Kneževih vinograda u Baranji. Posebnu nagradu po izboru novinara dobio je podrum Trapan iz Šišana pored Pule. Dodijeljena su i posebna priznanja za promicanje i razvoj vinskog turizma. Dušan Jelić dobio je priznanje za poseban doprinos promicanju vinskog turizma, za rad na projektu Wines of Balkans, kroz koji s iznimnom ljubavlju piše o vinarima i vinima regije. Udruga VAU, žene i vino, dobila je priznanje za poseban doprinos promicanju vinskog turizma za sveukupne aktivnosti. Restoran Carlos Plešivice dobio je priznanje za izniman doprinos u razvoju vinskog turizma, za razvoj vinske kulture i sljubljivanje lokalne ponude hrane i vina. Tomislav Radić, novinar Hrvatskog radija, dobio je posebno priznanje za životno djelo, za izniman doprinos u promicanju vinskog turizma, za dugogodišnji rad, od emisije Sunčani sat pa sve do danas, kad i dalje nestaje s aktivnostima. Uz dodjelu nagrade i priznanja, među sudionicima i gostima povela se rasprava o vinskom turizmu, značaju prodaje vina na kućnom pragu te utjecaju vinske scene na turističke tokove.